Iako je odlaskom iz Skvera mislio zaključiti karijeru, Anti Daničiću stigao je poziv iz Italije i to od strane Frane Despotovića, upravo bivšeg trenera Skvera, koji je pronašao novi angažman u prvoligašu Mantovi. Za sad su dojmovi dobri i pozitivni, sve ide prema planu, za sad ostvarujemo naš cilj i evo nadam se da ćemo nastaviti tamo. Ove godine, nažalost, nismo imali puno odmora, jer su utakmice svako 2-3 dana. Tako da, evo, trenira se puno parom, čekamo sljedeće kolo 3.1. i nadamo se da ćemo uspjeti pobijediti Anijen. Nakon 10 odigranih utakmica, Mantova je ostvarila 4 pobjede, remi i 5 poraza. Marko Kuraja, također bivši igrač Skvera, objeručke je prihvatio poziv iz Italije, gdje je, barem za sada, zadovoljan. Stvarno su svi prezadovoljni s uvjetima za rad i sa suigračima. Rezultati su za sad po meni odlični. Imamo na 9. smo mjestu, imamo 3 utakmice za nadoknadit. Prva nam dolazi već u nedjelju, a nije u našoj dvorani. Kuraja je istaknuo kako je cilj kluba ostanak u seriji A. Ja onda i uhvatiti jednu od 8 pozicija koje vodi u play-off. A nakon toga je sve moguće, pokazali smo da možemo igrati sa najjačima, tako da uz daljnji rad i trud možemo daleko. Mantovu u iduća 23 dana očekuje 6 utakmica. Već imamo sljedeću utakmicu, 3.1. igramo protiv Cibertella Nijena. Jedna jako bitna utakmica za nas, budući da nam je to konkurencija ostvarivanje našeg cilja. Ante Daničić je kapetan Mantove te drugi najbolji strjelac kluba sa 6 postignutih pogodaka, dok je Marko Kuraja postigao 3 pogotka u dresu Mantove nakon 10 odigranih utakmica.